stati koji vlak ne bi sora preko mraka didova i baka oko srca kopni led ide po Dragi gledatelji, dobrodošli u Spomenar. Da hladni zimski dani ne mogu baš ništa toplini u našim srcima, osjeti se i vidi po ovakvim posebnim pjesmama. A riječ posebna odnosi se sigurno i na našu današnju gošću koju zaista ne trebamo na poseban način predstavljati. Jer njene pjesme zaista već godinama volimo svi. Naša toliko draga pjevačica, također i skladateljica, još puno toga, naravno nisam rekla još sve, ali čut ćemo mi još puno toga danas od naše drage Vane. Vana, dobro nam došla. Oh, hvala lijepo, ono, uživam slušajući ove uvode. Sam to ja. Jesi, jesi. Hvala, hvala. Mogu te pitati, friško je vrijeme i vani, a friško je zato što si se i nedavno vratila s toplog juga. Na početku smo rekli kako, naravno, ni zima ne može ništa napraviti našim toplim osjećajima iznutra koji nas griju, osobito ovih dana. Evo, kako je bilo na nastupu i na jugu, bila si u Trogiru. Pa da, da, to je bio sad naš prošli vikend. Prije toga, kad je zapravo počinjao advent, smo bili u Varaždinu, tako da smo spojili ono malo sjever i jug. U Varaždinu je bilo onako hladno i maglovito, a ljudi su bili topli i jako dobro raspoloženi, htjeli su jako puno pjevati. Uh-huh. A u Trogiru je bilo burovito pa hladno. I ljudi su bili isto jako dobro raspoloženi, puno su naručivali topla vina, kuhana vina i zabavljali se. Zato su bili dobro raspoloženi. U Varaždinu su mi poslali na pozornicu jedno kuhano vino, u Trogiru nisu. Dobro, lijepi pozdrav Trogiru. Šalim se. Zajedničko je što su to stvarno jako zgodni trenuci u kojima kao prvo svaki grad u koji dođemo izgleda malo ljepše nego inače, jer je toliko slatko kiče. Naravno, Trogir sa tom svom fantastičnom kamenom arhitekturom kojom nema premca. Kad na to sam stavite lampice, već je ono wow. A Varaždin je to napravio tako sve lijepo, tradicionalno. Ono, kao da smo se vratili 100 godina unazad. Nije bilo puno ona amerikanizacije pretjerane, tako da i jednom i drugom gradu, recimo, što smo do sada obišli, su naravno strašno stajale. Stoji im dobro adventsko slavlje i raspoloženje ljudi, ono što se čovjek uvijek iznenadi na neki način. Dođete uvijek u ono neki grad pa gledate, joj, onako mi djeluje mi malo sivo i prazno. Bože, hoće li ko doći na moj koncert? I onda dođete na koncert, ono, a evo i tu su. Ja sam uvijek zahvalna, ja se uvijek radujem što ljudi uopće dođu. To ja ne doživljavam kao zdravo za gotovo, jer mislim, si uvijek dolazim u neki grad, šta možda ja njima smetam, ko zna koji su njihovi običaji. Bože, hoće li me doći gledati i biti sa mnom, i onda dođu, onda ja kažem, sva sreća. Ozbiljno, to si često znaš ovako razmišljati. Uvijek, uvijek. Ja mislim, Bože, hoće li ljudi doći. Ko bi rekao da vana to? Da, uvijek, ja to uvijek mislim, ja se uvijek iznenadim, wow, sve krcato. I onda uvijek ovi koji me znaju mi govore, a ti ne gledaš prije, ti se negdje zakriješ. Wow, možda nema nikog, možda sam im bez veze. Ja imam taj, ja imam tu nešto između ono napuhanosti u krivim trenucima i potpuni kompleks ona manjka vrijednosti tad kad bi ga trebalo imati. Ali kad ga ne bi trebalo imati. Da, da, da. Ali nema veze, to me valjda ono drži uvijek u napetosti da se dodatno potrudim. Meni je uvijek stalo da koncert bude veseo, da se ljudi zabavljaju, da ostavimo onaj neki sjetni dojam, nego želim da bude veselo. I tako je bilo. Ma, ja mislim da ti imaš baš tu lijepu osobinu. Ako se ti nećeš hvaliti, ja ću ti ipak malo hvaliti. A to je da evo, nakon svih ovih godina i tolikih stvarno velikih uspjeha, da si zadržala tu skromnost u srcu. A mislim da to i je i smisao. Evo, da si prisjetimo ovih dana i Dušaša i Božića. Da, pa ma i uvijek da imamo, jel da, to pa na pameti. Pa je, ja sam nekako, što sam ja
Zašto bi ja nekome bila neki big deal? Ono, uvijek si mislim, a čime sam ja to zaslužila? Tako da, a možda i nisam u zadnje vrijeme zaslužila. Možda su me zaboravili. Možda im se ne sviđa ovo što sad radim. Ne znam, uvijek ja se uvijek potrudim kad radim dakle, to nešto čime se bavim. Uvijek napravim svoj maksimum i po nekim mojim visokim kriterijama je to super. Ali mislim si, ali možda se jednostavno ljudima neće svidjeti. I onda, kako je taj posao napravljen tako da možete sami o sebi misliti što god želite, zadnji sud daje publika i onda sam ja s godinama navikla da koliko god ti nudiš nešto što misliš, e, ovo sam se potrudila maksimalno i stvarno je dobro, iz nekog razloga ljudi ostanu polu indiferentni ili, ili ne onako kako sam ja to zamišljala, onda sam shvatila, ma dobro, ja mislim da je to super, ali vidjet ćemo što će reći ljudi. Tako da sam uvijek malo sam smiješni ovaj, neki kolege, naročito mlađi, koji ono najavljuju ne znam, neku svoju pjesmu. Ovo je, ovo je najbolji ikad, dao sam sve od sebe, dala sam, ono, ježila sam se u studiju kad sam pjevala. Mislim si, što to ti ništa ne vrijedi ako se ne naježi publika. Rekli bi po dalmatinski ili će pivati ili neće pivati. Da, uvijek je to tako. Tako da evo, mislim, da. Sa tog godina iskustva znam da moram strepiti sa svakim novim, svakim novim susretom s publikom. Nemoj se braniti, neka bude što bude. Ljubav ne zna pokvariti, čak ni najbolje ljude. Srce junaka na dlanu, samo za osmijeh ti nude. A nemaju hrabrosti zbog ljubavi život. Braniti. Samo sam tražila nekog za sreću, sreća je htjela da to budeš ti. Tako dobro sve govoriš da mislim da ćeš mi ono pola pitanja oduzeti. Sad ću krenuti sa daj ne. Ne, nemoj samo to, nemoj, molim te. Uglavnom, evo, rekla si sama kako zaista i osjećaš taj jedan vedar duh koji vlada. Vidimo svi, jel da, i na ulicama. Ali ajmo mi sad da se malo dotaknuti. Mislim da bi to bilo nekako i pošteno prema mnogim ljudima. A svi smo, vjerujem, to nekako i prošli i osjetili baš u ove dane kada nekako čujemo veselje sa svih strana. Prolaziš gradom, uvijek su te iste božićne pjesme, veselje, nastupi, ali mnogi možda se tako i ne osjećaju zbog možda životnih problema, tegoba, možda nekih friških situacija u obitelji koje su ih pogodile i još im je teže, kažu da postoji ona siječanska depresija, ali ja mislim da mnogi ljudi u srcu se nekako baš u ove dane misle da su svi sretni, a da oni tako nisu. Jesi li ti možda, oprosti, prošla nešto tako, pogotovo kad evo moraš biti uvijek prenijeti tu dobru energiju i pozitivu na sceni, a možda nekih dana nisi bila tako dobro raspoložena, a morala si stati na scenu, evo, zbog svih ljudi. Evo, ja ću ti reći iskreno, jako se to lijepo i mislim da o tome treba razgovarati. Za početak da skratim ovaj dio. Dakle, to je moj, na neki način, posao i moj poziv i hobi i ljubav i strast. Ja to obožavam raditi i nikad nisam mislila da je mjesto i vrijeme da ja na scenu donosim bilo kakva svoja teška razmišljanja. Na kraju krajeva ja se stvarno iskreno razveselim, već tako ima prve pjesme i sa čim vidim neke ljude u publici koji me gledaju, mislim si, ovo je najbolji posao na svijetu, kad se popnem na pozornicu. A do tada primjećujem sve ono što naravno primjećuju i drugi ljudi, pogotovo ovo blagdansko vrijeme, to se sve jako dobro detektirala. Stvarno je na trenutke, kao prvo ta, neću biti gruba, ali možda ta malo ta agresija tog veselja kreće ono sve ranije, ono, sredinom 11. mjeseca ti već moraš odbrojavati. Mislim, ali naravno mi svi znamo da je to povezano sa jednostavno konzumerizmom. Dakle, to sve služi da bi ljudi što ranije počeli trošiti. I to stvarno čovjeka, mislim, budimo realni, mi smo napravljeni od tankih niti, ne? I ta forsiranje veselja, ono, dva mjeseca unaprijed, u meni stvara popriličan otpor, moram priznati. I nekad se zapitam, a ja nemam razloga ni biti sad ni ljuta ni depresivna, a zamisli ljude koji imaju taj razlog. Pa ono, ta količina agresije, reklama, kupite, popusti. Onda imaš onaj suludi crni petak prije gdje moraš kupiti valjda sve poklone
za taj Božić. Ako ne kupiš tada, onda ono, to postaje takva jedna ono, histerija gdje stvarno na trenutke ono, čovjek se zapita što točno slavimo od 25. Da, meni naravno ne sviđa, jer ovaj, ja nije da što ja takav Božić ne pamtim, nego stvarno mislim da se malo gubi onaj pravi smisao. Ja znam da kilometri i kilometri lampica jako lijepo izgleda u noću, ali ovaj, ono, Las Vegas izgleda jako dobro noću, a danju je ono čudan grad od ono, gipsa i stiropora. Tako da neka tog veselja, ali treba čovjek ono, malo možda skratiti taj period tog ludovanja i fokusirati se na baš na recimo na badnjak, na Božić i na te prave stvari, a ne ono, gdje ćemo ono. I smiri se badnjak i ne ideš nigdje otprilike. Tako da, ne znam, to je možda malo to forsiranje nasilno veselja koje je povezano sa trošenjem, a ne veselja jer ga čovjek mora naći u sebi i u odnosu sa drugim ljudima, sa onima koji ti možda nisu toliko bliski, pa poraditi na tome da ti budu bliži, jer to bi trebao biti nekakav smisao, a ne ono, šta znam, potrošiti 7 puta više novaca u prosincu nego inače. Da, da. Evo, baš si to lijepo rekla i drago mi je evo, da i ti nekako osjećaš, jel, da nismo jedini tu, malo si rekla, tu jednu histeriju, a trebalo bi se možda ipak malo to za koju nijansu ipak i smiriti. Mi ćemo ipak se samo mrvicu vratiti ipak u tvoje djetinjstvo. Može, samo se ti vratim. Ako se ja sjetim nečega, ja ću ti reći, wow! Može, bit će mi drago. Evo, prije toga mi ćemo naravno otputovati pjesmom i u tvoju rodnu Podravinu. Dobro. Može? Naravno. Ali bit ćemo jako, jako tihi jer je Vana sama u pjesmi rekla da Podravina... Moja spi. Tako je, Podravina moja spi. Mrači i sunce zajde, Podravina moja, sačko mi. Pod zvezdanim nebom ona spi, ona spi. Rosa ju je škropila, kak dete svoje mila. Tak lepa ona spi i ničeg se ne boji. Evo, vidjeli smo mi prekrasnu pjesmu, nekako se i osjetilo i vjerujem da će gledatelj osjetiti da si s puno ljubavi otpjevala. Koliko evo, nosiš Podravine u sebi i kako evo, izgledalo tvoje djetinjstvo pa od onih godina koje se sjećaš pa dok nisi uzela mikrofon u ruke? Stvarno odrastanje je bilo, pa ne mogu se sjetiti nijedne ono, ozbiljnije traumice, a kamoli traume. Zato sam zahvalna naravno svojim roditeljima i svojoj starijoj sestri. Obje smo živjele u ne znam, obilju svega od emocija, ne mislim na materijalnom, ali ništa nam nije falilo, za ništa nismo bile zakinute. Dakle, kolika je razlika između dvije godine? Sestra starija. Imali smo sve, dakle, obrazovanje koje smo htjeli, slobodne aktivnosti, hobije, sport,
muzičku školu, društvo, bicikle, lijepo djetinjstvo, malo, ne previše, ali kod bake u Novigrad, kod baka u Novigrad Podravski, tamo smo se družili s našim sestričama i bratićima. Kada je evo došao baš taj trenutak kada si ozbiljnije, ajmo reći to tako, zagazila u glazbene vode? Je li, evo vidimo te da si na mnogim glazbenim natjecanjima bila si i odlična mentorica. Mnoga su te djeca mlada izabrala. Koliko god godina prošlo, bila si i ostala taj glazbeni uzor mnogima. Zaista jesi. Ali evo, jesi li ti imala možda takav put da si se negdje prijavila, pobjedila? Kako je to kod tebe izgledalo? Wow, draga djeco, ja sam živjela u vremenu bez interneta. Da, pa jes, mi smo, smiješno je to bilo, dakle odrastaš tako da s kazetom ono, vrebaš u snimalici tamo u svom sound sistemu. Kad čuješ omiljenu pjesmu koju želiš čuti, onda si stisneš jer si naravno odrezao početak jer nisi stigao na vrijeme. I stisneš da bi rekordao ili ti snimio pjesmu koju želiš naučiti kako bi ju znao. I onda poslije si s te kazete više puta ponavljao to da ti uđe konačno i u melodija u uho, a tekst smo onako fonetski. Ne znam pojma šta znam. Bar da sam znala dovoljno engleski da nisam puno brljala. I tako sam ja odrastala i to su bile moj smisao u jednom danu, kako uhvatiti omiljenu pjesmu na radiju. Na taj način sam učila što mi se od glazbe sviđa. Roditelji su imali ogromnu kolekciju ploča. Mama nije ni znala da umjesto da ne znam, čistim WC i ove bidee po kući, ja sam zapravo slušala Mahaliju Jacksonu iz ploče. Tako da, sad se ti pitaš kakve to ima sve skupa veze, pa ima to sve skupa veze jer to su moji počeci. A zašto sam ja, kako si ti to lijepo rekla, ako jesam uzor mladima, nemam pojma, ali ako je tako, jer ja uvijek sumnjam, ako je tako, ja sam najzahvalnija na svijetu i to je moje veliko postignuće. Možda upravo zato mladi ljudi prepoznaju da sam u tome dosta autentična. Dakle, ono što sam ja radila 10 godina, 12, 14, što je meni bila glazba, to mi je dan danas. I to se apsolutno nije promijenilo. Možda mladi ljudi vide da ja ne odustajem od svojih dječjih snova ni dan danas. I pjevam kak sam htjela pjevati, prezentiram sebe kako mi je odgovaralo, kako sam mislila da mi pristaje i ne snimam glazbu koju ne volim. Nego čak što više sad i sama stvaram glazbu kakvu ja želim stvoriti. Nisam licemjer u tome, nisam nemoralna. Ne kažem ovo radim jer dobro prolazi na tržištu, a zapravo slušam džez. Ne. Dakle, ja sam upravo ono što možda ljudi znaju napraviti taj ustupak i po cijenu uspjeha u glazbi, snimaju ono što im je sugerirano da snimaju. A možda mladi ljudi meni, ne samo u meni, ali prepoznaju tu vrstu neodstupanja od tih dječičkih snova, a to je njima blisko jer su još uvijek mladi. Eto. Da, jer u biti najteže je uvijek bilo udovoljiti mladim ljudima, mladim slušateljima. Sve su to jedna. Da, oni su apsolutno pokretačka snaga. Oni su najjača snaga koja postoji, upravo zato što toga nisu svjesni. Jer nisu kalkulanti i nisu promišljeni, nego su impulzivni, intenzivni i to je najrazornija snaga na svijetu, samo što oni to tad, kad su mladi, ne znaju. Da, osjećaju. Uvijek se to, zaista, ja vjerujem da su uvijek ti neki osjećaji ne mogu sakriti i da su glavna ona pokretačka snaga. Evo, Vana, ti si započela, nisi rekla, ali u stvari isto na jednom natjecanju, je li to bio prvi pljesak? Da. Pa da, bile ti pljeskova, glasova prvih, je. Dobro. Pa ništa, dođeš, čuješ da ima neki da se ljudi natječu u pjevanju. Lokalni natječaj. Da, ljudi se natječu u pjevanju. Kako se to zove? Prvi glas Koprivnice. Onda sam došla prve godine to pogledat i onda sam rekla, ma ja sam od svih njih bolja. Pirajući ću se sljedeće godine i pobjedit. I bi tako šta. Eto vidiš. Vjerovala si u sebe. Pa da, mislim da. Naprosto kao prvo. Čekaj, čula si ih prije? Ne brinite, problemi su došli kasnije. Prosti, jesi ih prije čula, pa si onda rekla. Možda ove te koji se natječu, rekli sam, čekaj, to je nivo. Ma ja sam od ovih svih bolja.
Tako treba, to je to, to je taj ratnički duh. Grozno, onda sam sljedeće godine kao došao. Kaj bi ti pjevala? Ja bi pjevala What a Feeling iz filma Flashdance. Ko to zna svirat? I Renato Glavak, bubnjar tadašnjeg benda, rekao, ja znam, znamo to, on je bio najmlađi bend, ovi stari nisu imali pojma. Tako da, on je bio taj koji je rekao, to ćemo svirat, nek pjeva to. Znaš, ljudi su tam pjevali, ne znam, neke zabavnjake, šlagere, izvano, nemam pojma, 63. A ti si ih pomjela baš u onom filmu, kao što je djevojka odplesala, tako si ti, jel da? Naravno. Sa pjesmom. Evo, to je zaista meni jedan od najdražih filmova. Da, ludo. A koji soundtrack najbolji? Soundtrack najbolji. Ne znam, ja sam prestara ako tvrdim da je to jedan od najboljih soundtracka na svijetu. Ono, ljudi kaže, ne, da, tako da stvarno ima super pjesama i film je baš fora. Film je odličan, glumica sve, pogotovo ona scena kada je rasturila. A ja bi te sada evo zamolila, ako nam možeš, barem malo evo ga, prisjetiti se toga i otpjevati nam, evo, taj, pružiti taj feeling. Znam da je teško. What a feeling keeps believing I can have it all, like I'm dancing for my life. Take your passion and make it happen. Da, dovoljno. Ne znam da je tekst. Ja mislim da sam nešto brljala. To je jer sam bila mala. Odlično, odlično. Evo vidiš. A da, tekst i nije, ali ostala ti onda, jel da, melodija. Da, super je to, da. Evo, ja sam se sva naježila. Odlično je, odlično. Je, zato što volim tu pjesmu i baš mi je draga. First when there's nothing but a slow glowing dream that your fear seems to hide deep inside your mind. Pa da, moja priča. Da. Poslije ćemo zajedno pjevati. Možda. Bilo bi prevelika sramota da ja sad s tobom otpjevam. Vana, evo, sad si sama rekla, roditelji su uvijek bili uz tebe. Jesu li i za taj prvi nastup ti bili velika podrška? Naravno, otiče ovaj tata rekao da idemo u grad skupiti neku odjeću da budem scenski. Naranđasto nešto, baš sam bila, baš sam se obukla scenski, da. Mm-hmm. I općenito nikad nisu, tata je bio taj koji je uvijek rekao da ja sam jedno vrijeme počela imati neke stvarno grižu savjesti i sam skužila da ti moji početci zapravo i koštaju obitelj. Uh-huh. Znaš, platiti neke demo snimke u Zagrebu. Ja sam naprosto shvatila da je to skupo i da ja to ne mogu tražiti roditelji da mi stalno rade. Tako da nekak sam uvijek imala osjećaj da to nekako moram vratiti, jer ako se to ne isplati, onda sam bez veze opljačkala roditelje, užas. Uh-huh. To mi je bilo koma, jer oni su vjerujem bili sasvim iz drugog. Tata mi je arhitekt, mama mi je socijalni radnik, dakle oni su sve što su imali. U nekim bila je tu i sestra, dakle ja sam naprosto mislila, ne mogu više, ovo previše košta. I onda sam naprosto se primila sama tog posla, kad sam jednom se dočepala Zagreba tako što sam upisala fakultet i onda mi više nije bilo kraja. Vana, ali se možda sjećaš sada, barem onako kroz maglu, tih nekih lica koja su recimo sjedila u žiriju dok si ti pjevala i tog nekog prvog osjećaja, kako si se osjećala? A znam zašto te to pitam. Ma ne, baš u žiriju. Da. Ne sjećam se žirija, ali znam ljude koji su mi pomogli sa 2, 3, 4 korisna savjeta, bar smjernica. Uh-huh. Ali što si ti imala na umu, pa ću se ja sjetiti na silu. Ja sam imala na umu jednu stvar. Evo, zaista smo te vidjeli u mnogim emisijama, već sam rekla, gdje su te mladi odabrali i za svoju mentoricu, gdje su u stvari na mnogim talent nastupima izvode upravo tvoje pjesme. Da, to mi je tako? Ludilo, obožavam. Evo, to ti je ludilo. Da. Ali evo, kada si ti bila u poziciji, a jesi, da si morala nekom djetetu tako nešto je birati, reći, ili ti to baš je onako malo zaškripalo, nije dobro zvučilo kako bi trebalo, ne mogu svi proći. Jesi li se možda vidjela, osjetila nekako i sebe u njima, prepoznala? Pa da, naravno. Pa da. Jedino i za tim ideš, jer misliš si, dobro, ovo sad, u ovom trenutku, ovo ću morat reći nekako ne. Kako ću reći ne? Ja sjećam onda sebe, ja sam nešto kao u tim dokle nisu problemi došli. Sad su već tvoji gledatelji, shvatite da sam, znaš, bila... I onda sam tako dolazila na ta natjecanja i onda sam malo, znaš, van Koprivnice sam skužila, čekaj, ne pobjeđujem uopće. Zašto ja više ne pobjeđujem? I onda se kreneš mjerkati jer sam skužila, ova je pobjedila, pa ja sam bila bolja. I onda skužiš, a nisam možda baš. I onda sam shvatila poslije da možda naprosto nisam bila niš naročito u tim trenucima i onda su me vjerojatno ti neki žiri gledali kao... I to što se sjećam, ja znam
što su cure i dečki imali, a ja u tom trenutku nisam imala, zašto su me pobjeđivali? Zašto? Je, pa neću ti sad to. Imali su naprosto, ja sam bila malo drvena. Malo sam možda bila drvena, to mi odmah sestra rekla. Ja sam mislila da je, puno sam ja toga krivo mislila, ali to je možda zato jer mi roditelji nisu bili grublji prema meni. I zato od onda imam tu neku crtu da možda treba ljudima što prije reći te neke sitne mane, da ih što prije budu svjesni i ako su talentirani da ih isprave, da ih se riješe. Jer meni su svi govorili, wow, divno, bravo, nikad nikog nije tjeralo napred. Nego uvijek te tjera poraz napred, činjenica da te neko pobjedio, nečija kritika, ne uvreda, nikako uvreda. Kritika te tjera napred, prigovor, makar u tom trenutku zabolio koliko je točan, moraš to prespavati i sutradan reći, ok, nije ono bilo tako ono gadno što sam čula u sebi, zapravo tu ima puno istine i trebaš se suočiti što prije, kao ono, klinac u formiranju, moraš reći, je, ova zločesta članica žirija je u pravu kad je rekla da. Eto, i to onda mene u dan danas nekako pogoni, mislim si, dobro, ovo ću sad morati reći i možda će zvučati malo bešćutno i hladno, ali svi ostali u žiriju su rekli, ajme, ti si divna, ti ćeš biti buduća svjetska zvijezda, ajme, ti si već sad svjetska zvijezda. Čemu to? Znamo svi da većina tih kandidata to neće postati. Ajmo pomoći ovoj konkretnoj osobi koja možda želi čuti neki zapravo savjet. Možda će se roditelji od tog djeteta uvrediti na mene jer nisam rekla, ajme, vaše dijete je divno. Ali ja iz iskustva znam da ti to ne da ti komplimenti koji često nisu sasvim utemeljeni te nigdje ne furaju. Želiš u ovom preživjeti, želiš se usavršavati i biti bolji. Poslušaj me, želim ti najbolje. I sama si rekla, dakle, čula si neku kritiku koja te možda u jednom trenutku spustila. Misliš sve dobro, ali onda te, što je jako, jako i korisno, jel da se svi spustimo. Ali evo za sve mlade ljude, nevezano za to hoće li biti na talent show ili će krenuti u glazbenu industriju. Teško mi to zvuči, glazbena industrija. Da, glazbenita industrija, da. Ali evo, početi se baviti glazbom. Kada je potrebno, koliko je potrebno vjerovati u sebe, a može li tu doći do nekakvih zbunjujućih osjećaja? Ako me ovaj tako sada iskritizirao, vrijedim li ja uopće? Kako sebe ostvariti i sigurno koračati, a da se ne obeshrabriš, da i dalje ideš prema cilju u kojem želiš i voliš? Pa možemo se i maknuti od moje profesije. Možemo naprosto, ono što ja sam, pokušavam biti krajnje moralna, to su moji nekakvi moje smjernice u životu, to govorim svojoj djeci koja više nisu tak mala i to i smatram kako sam već dugo mama i u odnosu na te ljude koji su često godište moje djece, govorim iste stvari. Probaj biti moralan u odnosu na to što radiš. Moralno je ovako zvuči, kaj to znači? To znači da moralan i racionalan. Možemo reći da je emotivnost divna i bla bla bla, ali moraš imati puno informacija, dosta toga znati i na temelju toga procijeniti. Ne samo kako tebi paše, ne samo kako bi u tom trenutku bilo oportuno ili ne znam, ili jednostavno lakše. Probaj vidjeti da nikog ne oštetiš sljedeći neki svoj cilj. Sagledati i reći, ovo ne smijem napraviti jer jednostavno to nije okej. Ne? Tako da moralan prema poslu koji radiš, nemoj biti sprdnja poslu kojeg si se prihvatio. Probaj biti bolji od najbolje kog znaš. Ako ti ne ide, bar se trudi. Nemoj namjerno raditi štetu, nemoj ići linijom manjeg otpora, nemoj prihvaćati savjete, ovdje ti je brza zaraza, kaj te briga za ostale. Ja to ne podnosim. Mislim da svi kao društvo, kad bi u svom segmentu posla radili svoje maksimume, da bi sigurno ova zemlja procvjetala. Nisu druge zemlje ako su bolje od nas, recimo, ajte. Ili nisu, ali ako mislimo da postoje zemlje koje su bolje od nas, to nije zato jer imaju pametniju vladu koja ih vodi, nego što svaki čovjek u svom mikrosegmentu, mikrosvijeta, onim čime se bavi, a na taj način gradi društvo u kojem živi, pokušava biti moralan prema tome. Nemaju krasti i nemaju krasti i onda misli da se to ne vidi.
ili nemoj lagati i ono zaklinjati se na istinu i neko je, znači, ono, ako je tebe neko lagao i krao, ono, vjerojatno si ti isto nekog. Ja? Mm-hmm. Nemoj ono tolerirati sebi nešto što ne bi drugima. Tako mm-hmm. da ako gledaš show business, ista stvar. Zašto raditi glazbu koja znaš da nije niš naročito? Mm-hmm. A ako si mislio da možeš bolje, pa vrati se na svoje početke. Mm-hmm. Nemoj pristajati. Ne znam, ja sam recimo dugo vremena imam taj svoj neki odmak od pjevanja takozvanih obrada ili ti kavere. Ja znam da je to način na koji se ti vježbaš, ali ako misliš da su drugi toliko bolji pa stalno pjevaš tuđe pjesme, onda ne trebam tebe jer imam originale. Ono, nisi ti tu da bi mi pjevao nešto što je već otpjevano. Ono, ako ideš stalno, gaziš u tuđe stope koje su već urezane u kamenu, onda ne ostavljaš nikakav trag. Ono. Tako da, vidi, tamo je prazan put, pa tamo protrči ako možeš. Ono. Možda je led tanak, ali probaj. Evo, tako da, to je nekakav moj savjet mladim ljudima, čime god da se bave. Ono. Ne znam da li mi to uspijeva ili ne, ali trudim se. Evo. Govorim više možda sad o svojoj djeci manje. Ali inače govorim apsolutno o svim mladima koje znam. Tako, i u svakom području života. Je, evo, dobro si rekla, ne moramo se zaustaviti samo na glazbi. Evo, Vana, ti si danas nama ipak zadala malo slatkih problema, a to je samo zato što se, evo, nisam mogla odlučiti na 2, 3, 4 tvoje pjesme, nego ćemo ipak malo više onako ih ukraćim serijale pjesama pustiti, a evo, vratit ćemo se i na tvoje početke i na skupinu I ti. Evo, s kojom ćemo pjesmom početi, nije teško za pogoditi. Bliži se nova godina i tek je 12 sati. Tek je 12 sati. On the phone and make it divine. Sip it down slowly like a wine. Gentle whispers till the dawn. Get it on. By now it's gone. It's sinking, sinking. Step to the bottom. Wanna know about affairs? Yes, I got 'em. Krenuli smo mi, bliži se nova godina, sa pjesmom Tek je 12 sati, a završili smo sa jednom vrlo, vrlo snažnom pjesmom. To je Molitva za mir, koja je, ja mislim, postala zaista jedna od najizvođenijih, najupečatljivijih domoljubnih pjesama. Da, evo, Vana, ja se sjećam, jer sam zaista ta generacija koja je slušala tebe i pa ti. Pa kako, bila si u vrtiću. Dobro. Misliš da se hvala ti. Ma beba. Beba, može. Primamo komplimente, uvijek hvala ti. Ali zaista
rata se dobro sjećam. Se sjećam tog teškog rata kojeg, Bogu hvala, mi ovdje u Zagrebu nismo toliko osjetili, ali vidjelo se i na televiziji, vidjelo se velika, velika patnja. A vi ste zaista bili jedna onako mlada skupina i ta je, čini mi se, ta pjesma donijela još jednu veću poruku baš od tako jednih mladih ljudi. Samo evo ukratko evo tvoje prisjećanja i na samu skupinu i ti, a evo posebno na ovu pjesmu. A, to ukratko, dobro. Da. Da, pa dobro, ova pjesma je stvarno, ja ću samo reći opet da budemo malo i poučni. Dakle, Molitva za mir je, mi smo djelovali kao bend prije, ali smo se naravno izražavali kako nego na engleskom. Jer samo nas je čekala inozemna karijera koja se međutim nije naravno dogodila. I onda prvi put kad smo rekli nešto na hrvatskom je postalo mega hit, to je Molitva za mir. Ne samo zato, nego mi smo to tako napravili vrlo bez neke pompe. I ja sam bila strašno šokirana kad sam shvatila zapravo da ta pjesma ima takav domet. Ja sam mislila, ma dobro, to će ovak znati ono, naši vršnjaci. Ne znam, ovo prave neke pjesmetine, ono, znaš, šta ja znam, Tomislav Ivčić, Moja domovina, nismo mi tome ni ravni. Kad tamo, ono, ludilo, mi rasturamo kao. Mi smo u to doba, najgore doba po našu lijepu mladu zemlju, mi smo obišli zapravo cijelu, ono, mi smo išli u mjesta gdje su bile opće opasnosti, još na snazi, putovali preko pontonskih mostova, preko skela da bi došli. Naprosto, ono, jednostavno potpuno neostrašivi ljudi koji su na krilima nevjerojatnog uspjeha kojim se dogodio, o kojem smo sanjali, nema ni ništa bio problem. Prosti, ja bila da... si tada jako, jako mlada. Koliko si godina? Studentica. Studentica. Jedna, prilike, da. Tako da, ono, ja sam po vikendom odlazila okolo svirati jer smo imali ta 2-3 hita i ljudi su nas svi htjeli vidjeti. A preko tjedna bi živjela u studentskom domu i studirala. Ali to je ta neustrašivost, kad ne razmišljaš o ničem, a sve ti ide. Čak ti je i ono sve na tvojoj strani. Mladost, talent, radiš neke pjesme, sve postanu hit. A nema šta reći, ludilo. Misliš si, wow, ovo je... Dakle, to je uspjeh u show biznisu. Pa to je piece of cake. Je, pjesma je stvarno jaka, jaka bila i ostala. Evo i dan danas, sada je u 11. mjesecu. Da. Još kad taj tvoj snažan vokal je izrazio taj apel, opet pelim mladih ljudi. Ja kad sam to pjevala, ja sam samo rekla, ovo je malo visoko, malo ću se derat. Pa jel možeš? Pa mogu. I onda su mi poslije ljudi govorili, ajme, šta je to? Pa rekao, ne znam kaj je to problem. Znači da ne pjevaju svi tako. Ono. Ne pjevaju, to je sigurno. Znaš, ali Marakeri bi to mogla pijat, a tad je to meni bilo jedino. Maraja je iznimka, uvijek. E, ali to ti meni bilo, pa može Maraja Whitney Houston, pa to mogu. Pa onda... Eto, lijepo si ti nas sada i prisjetila kroz evo, tu pjesmu. Nažalost, jedno teško razdoblje, ali opet davali ste jako, jako puno snage, jel da, svima. Ja se nadam, tako su nam rekli, to je nama bilo ono, wow, ili moguće. Mi niko je ništa, klinci iz ono... studentskog doma. To je stvarno bilo ono, pa mi nekom značimo. Ova pjesma nekom nešto zna. Ajmo dalje raditi. I tako. E, sada si rekla onu ključnu riječ, odnosno rečenicu, ajmo dalje raditi. Evo i marljivo ste stvarno radili, pa stvarno osvojili. Mislim da je i ti stvarno bio jedan pojam koji se tada nije dogodio, jel da, uopće na našim prostorima. Nije, slažem se. Bili smo ispali smo puno veći nego što sam ja mislila da ne da ćemo ispasti, nego što sam bila svjesna tada. Ponovo, bez vremena interneta, pjesme poput Tek je 12 sati, da ti nisam bila dovoljna, ja ti priznajem, bla, bla. Su se jednostavno toliko brzo raširile među ljudima izvan granica Hrvatske da mi nismo se mogli toliko naputovati koliko su nas ljudi bili željni. I meni je zbog toga drago jer sad znam da smo bili big deal. Ono, stvarno smo bili fora. Nismo napravili ni jedan ustupak ničemu. Mi smo naprosto radili sve što smo si zamislili da kako to treba izgledati. Dakle, od naših bodyguarda, koji nisu naravno ničem služili, ali mi smo si zamislili da veliki bend mora imati bodyguarde, do plesača koji su imali logo na svojim kostimima, do spotova u kojem smo imali puno preskupe aute nego da bi bili naši, jer smo se vozili tramvajima. Dakle, mi smo sve napravili kako smo htjeli. Iz nekog razloga smo došli do svih svojih do ostvarenja svih svojih želja, vizuelno, zvukovno. Radili smo tad sa čovjekom, sa Mirom Buljanom smo radili, koji nam je bio ono istomišljenik i četvrti zapravo član. Kako je Hrvatska bila ono, znači ono, samostalnost odjednom imamo. Sad smo mi smo mislili da na neki način s nama čak i počinje ta nekakva nova zvučna slika te mlade države. Dakle, raščistili smo sa
sa nekim vezama, sa nekakvom možda seljačkom glazbom, mm-hmm. ovaj, koja nije bila originalno naša, ali nam je bila kao nametnuta. Mm-hmm. Sad smo mi donijeli ono zapadna ono u Hrvatsku. Mm-hmm. Wow, svi se tome dive, svi me to fora, ali mm-hmm. nije potrajalo. Evo ga, i sada si ti rekla, sve si mislim hoću li te ili neću pitati, ali evo, samo jesu li ti ipak ostala lijepa sjećanja i zašto nije... Ne, obožavam, mm-hmm. nisam, mislim, naprosto smo dotrajali, mm-hmm. iscrpili smo tu formu. Ono, mm-hmm. dečki repaju, pjesma ima 128 beats per minute ili ti BPM-a na koju se može dobro plesati, ja se nešto pjevam, ono, izgleda da smo iscrpili ovaj, tu... Uh-huh. formu i nismo se više mogli dogovoriti oko toga kako bismo dalje trebali zvučati jednostavno. Uh-huh. Ništa, ja sam imala želju i dalje ovaj, ići dalje i na kraju uvijek ti to dođe, ovaj, znaš, upoznaš nakon tih par godina, upoznaš sve sestrade pa te onda počnu nuditi ono, neki drugi ljudi neke pjesme i onda ti govore wow, a ti si tako fantastična pjevačica, zašto ono si stalno u tom ono dance bandu, ono baš si limitirana. Uh-huh. Ovaj, i onda malo povjeruješ u to, ono, jednostavno ti počne nuditi pjesme, misliš si Uh-huh. A dečki se stalno svade oko toga kako bi mi trebali zvučati, pa ti malo ono bude dosadno, ono, ej, gubim uh-huh. vrijeme, otprilike, svi gubimo vrijeme, uh-huh. sam se svadimo, ništa nismo napravili zadnjih, ne znam, 9 mjeseci, to u zadnjoj uh-huh. fazi raspada. Ovaj, ali normalno je to, dođe pa ne, do, naravno, tako, do jednog ali, prirodnog ne, naravno, zasićenja. To je jasna stvar, ali ono što je zanimljivo, onda poslije shvatiš, aha, čekaj, ja sam bila posebna jer sam bila u posebnom bendu. Ja sam sad samo jedna od gomile solo pjevačica. Sad mm-hmm. više nisam ništa posebno, jel? Sad se moram mm-hmm. drugačije boriti. Tako da, bend je fakat bio strašna fora i žao mi je što nismo duže potrajali. Možda smo, ono što nam je možda falilo je da se nismo međusobno više uvažavali. Mm-hmm. I više, mi smo se čak i voljeli, ali se nismo dovoljno cijenili. Mm-hmm. Tako da smo možda mogli dati još koju godinu, dvije, možda još ono, nekakav album napraviti, da smo se uvažavali i cijenili međusobno, nego smo ovako na prvim ono, tim znacima razmimo i laženja smo ono, jednostavno se različili. Mm-hmm. Jer zaista, evo, kakav ste još golemi, jedna škola, golemi. Životna. Tako je, životna da. Škola, ali zaista ste postigli sjajan je. Uspjeh i nagrade. Su bila tri albuma, ako sam dobro to pa, pobrojila. Ne, ja možda i više. Nisi, da. Stojim, da, sve, mm-hmm. mislim, sve smo ovaj. Da. Sve smo dostigli. Sve ste postigli da, što ste, jel da, mogli i više kao jedna. Kratko, ni, je. Je li se... Bitlesi su trajali malo duže. Uspoređujem se, ali velim, ni moćnija gomilica ne traje puno duže da, nego mi. Obično to je tako sa mnogim skupinama. Rijetko koja da je dugo potrajala. Da. Ili su se članovi mijenjali. Da, da, da. Ili, ali... Pa su se svadili, pa neko da. S tim ne razgovara da. Po 2-3 godine mm-hmm. i tako. Pa izlaze razne priče, jel da? Pa opet to nekako da, umanji da, onaj da. Sjaj je, jedne je, skupine, je, je, pa ljudi se ljudi počnu... Da su mi svi najbolji prijatelji. Tako je, tako je. Volimo pa, svi. Pa i bili smo u nekom trenutku. Apsolutno jesmo i danas mi je ih drago i čuti vidjeti. Evo, je li onda već tada negdje tinjala lagano, rekla si da si i mnoge ljude srela, ali neovisno o ljudima koji su ti govorili da bi imali druge sjajne pjesme za tebe, je li nekako i tinjala da onda želja da evo, i kreneš samostalno i da izraziš onu dobro, pravu naravno. Sebe? Ma da, naravno, ali ovaj, ja sam u tom trenutku... Sad mi je došlo ono, znači ono trenutak spoznaje. Da izrazim pravu sebe, pa prava ja sam bila ovo sa i tim. Ozbiljno? Pa na neki način, zato što nakon toga dugo nisam radila autorski ništa, a mm-hmm. u grupi IT smo svi radili zajedno pjesme. Ja sam te melodije koje pjevam vrlo često sama i smislila i tekst i melodiju. I onda su, kad kreneš solo bit, više nemaš benda, onda prva pjesma koju pjevaš je duet s Gibonijem. Mm-hmm. Mislim da toga nema bolje, dan danas nema boljeg od Gibonija. Pa ni tad, vjerojatno, ovaj, iako je bio puno mlađi autor, ali jednom, ono, naprosto, nakon benda počneš odmah raditi s najboljima. Misliš si, wow, fenomenalno, super, ne? Mm-hmm. Tako da, ali u tom trenutku više zapravo shvatiš da ne sudjeluješ više u radu pjesme i onda odjednom ljudi koji su te doživjeli kao kroz taj IT, što je bilo strašno intenzivno, odjednom ti pjevaš Gibonijeve riječi ili mm-hmm. Ante Pecotića, koji je moj prijatelj i fenomenalan autor, jedan od najboljih također u zadnjih 20 godina, ali to nisu moje riječi, to nije moja melodija. I odjednom, sad kad gledam unatrag, ja sam zahvalna da su ljudi zapravo se, rekli bismo, prešaltali iz onog moda i tija u taj moj solo mod, jer je bio jako različit. I trebalo je strašno... Ovaj,
hrabrosti me i dalje pratiti. Jer sam im uskratila, kao ja, recimo, ja sam im uskratila tu iti ludilo energiju koja je bila jedinstvena. I donijela jednu drugu stranu sebe isto. I ljudima je to i dalje falilo. I bilo ono sigurno puno razočaranja. I sigurno su me mnogi ljudi vjerojatno napustili. Ono, nije mi više vana to. Ono, ja sam sad htjela reći nešto skroz obrnuto. Znam, ali lijepo je da iskrenost je jedina ono bitna. Ja vam isto mogu pričati u floskulama, ali mi je to jako dosadno. Ne, meni je super da si to, jer ja to nisam tako doživjela. Mislim, ni publika. Ja sam to, meni su trebali godine da to spoznam. Mislim, u čemu je problem s ljudima? I onda sam shvatim, ali vi čeznete za IT-om. Pa zašto? I onda shvatim, aha, sad shvaćam zašto, okej. Ali ovo dobro što vam nudi? Ma je, ali... I onda taj ali, dugo mi je trebalo, šta znači taj ali? I onda mi jedna cura napisala godinu, dvije ispod, recimo, moje pjesme. Ja se ne znam da to loš trenutak ili puna memorija. Dugo nisam vanu doživljavala nakon razlaza grupe i ti, ali sad mi je opet ona stara. Mislim, čekaj, koja je zajednička crta? Aha, pišem opet pjesme. Ti si ipak svojim prekrasnim, prekrasnim pjesmama. Evo, toliko si skromna da ja ovo stvarno nisam očekivala. Zato je ovako dobro stvarno uživo čuti, a i napokon će i svi gledatelji moći čuti. Nije istina. Ja ću pronaći mailove, ali neko nije vidio. Danas je vidio Sveti Nikola. I nek si ti nama. Tako je, tako. Vidi sve i mi vjerujemo ovako jedna lijepa adventska čuda. A ti si itekako evo pokazala svojim pjesmama da si imala snage za to. Pa ćemo mi čuti još jedan slatki miksić tvojih pjesama. Počevši sa Ja imam snage za to. Sam ljuta, tako malo treba mi, dobro znaš, zato što žena sam. Osvoj imena, osjetim glas u meni tako jak, kad me diraš da prođe bol, jer ljubav svoju igru zna, ja trebam nas i dok živim imam snage. Ja bih znala i u snu, ispod koje zvijezde stojiš, da se zagledam u nju. Nije važno ti i ne znaš, tko zbog tebe diše, nek mi s tobom druge kradu vrijeme, ali vjeruj mi. Kad vjeruj mi za mene, dovoljno je što postojiš i nakon svega. Hvala ti što sa mnom negdje dišeš i spodi svog neba.
Vana, evo, i sama si spomenula svoju obitelj. Mm-hmm. To je ono što sam te u stvari ja htjela i pitati, ali već si nam puno i otkrila. A to je da samo i tebi nije bilo ništa čudno, dakle, u vrijeme zaista sjajne karijere, ostvariti se i majkom. Evo, ono što bi samo htjela da još možda podcrtamo, u tvome srcu, čini mi se kao i u glazbi, nije bilo mjesto po tom pitanju nikakvoj kalkulaciji. Mislim, ne, ali nisam sama donosila tu odluku. Uh-huh. Nek sam imala, srećom sam upoznala čovjeka s kojim je sve to, ta ideja ono, odjednom imala smisla. Ja nisam sad domisla, a nikad nisam sad zamišljala ono, sve ću ja to malo pjevušiti pa ću onda biti mama. Ne, ja sam mislila, ja ću pjevušiti jer dalje nemam pojma. Uh-huh. Želim pjevati konkretno, to je jedno što zapravo želim, uh-huh. ali uz pravu osobu je sve ono dobilo neki drugačiji smisao, tako da mislim, zapravo iz današnjeg kuta gledanja sam čak i dosta rano, ja sam sad 27 godina prvi puta rodila, a Janus 31, recimo. Uh-huh. Tako da, meni je to bilo sve prirodno, iako uh-huh. nije bilo baš jednostavno. Recimo, ja sam na onaj Eurosong, dakle na Doru sam došla totalno trudna, 8,5 mjeseci. Uh-huh. Koliko je, dakle, samo malo, reći ću ti točno, skoro 2 tjedna nakon Dore, nastupa na Doru, sam rodila Janu. Uh-huh. I onda nakon 6 tjedana sam išla na Eurosonga, a prije toga sam trebala, ne znam, smršaviti. Potpuno uh-huh. neprirodno, suludo. Neki bi rekli da sam bila ludo ambiciozna, ali ne znam, mislim, to sam mislila i kao pa možemo to, znaš, mi kao uh-huh. obitelj to možemo, zašto ne, pa to je, ti to voliš, uh-huh. za to si stvorena, to radiš, sad je prilika, idemo. Nije bila ono varijanta, sad ja nešto zapostavljam. Ja nikad nisam zapravo radila neke veće pauze, nikad mi ta djeca nisu bila kočničari, uh-huh. ali, opet postoji to ali, da sam se u velikoj većini svog života fokusirala na njih, uh-huh. jer su mi naprosto postali, njih dvoje su mi postali puno zabavniji nego ja sama sebi. Uh-huh. I to je ono što je možda ne ide uz osobe iz show biznisa, jer uh-huh. ti uvijek moraš djelovati tako da zavedeš ljude do te mjere da kupuju tvoje ploče ili na tvoje koncerte. A to ne možeš ako si diskretan. Uvijek moraš biti malo A tad moraš, za to moraš biti dosta zaljubljen u sebe i dosta fokusiran na sebe i sebi najbitniji i najvažniji od početka do kraja dana. Uh-huh. I tako djelovati. Uh-huh. A kad si mama, onda odjednom sam gledaš u što ćeš se praktičnije obući, što ćeš kupiti fino za pojesti i jednostavno uh-huh. postaneš, to dvoje ljudi je urnebesni šou. Najprije su smiješne bebe, onda postanu smiješni klinci, onda idu smiješno u školu. Sve je fenomenalno. I skužiš, čekaj, ja svoje vrijeme zapravo na moje opće veselje poklanjam njima. I shvatiš, uh-huh. dobro, ja više nisam ona sebična, ambiciozna klinka otpred, ne znam, 5 godina i stvarno nisi, to je super. Evo, kada si već ispomenula i tako lijepo govoriš o svojoj djeci, mediji su se stvarno puno raspisali, pa te neću ništa puno pitati. A to evo i da je tvoja kćerka odglumila u prekrasnom spotu u jednoj najnovijoj pjesmi, a to je Puna memorija. To je moj muž je to predložio. Mm-hmm. Zapravo ja sam mislila, možda komentari će biti, šta znam, ali na kraju sve ispalo dobro. A mi to čak nismo ni forsirali da je to neki nešto s čim idemo u javnost. Mm-hmm. Ali su njeni prijatelji s Instagrama nju tako da je to dosta brzo buknulo. Mm-hmm. Da, ja ne slikam svoju djecu za medije, ali ovo je moja pjesma autorska i to je moja priča. I onda ja sam tu nekako taj koji odlučuje što će biti moje, a što nije moje. Mm-hmm. Moja pjesma, moj tekst, moja melodija, moja kćer. Bravo. I naravno, ne može se onda izbjeći odlična kombinacija. Pjesma je stvarno zaživjela toliko u svim ljudima. Evo ga. Da, mi ćemo baš zato, da naročito. I ovdje nije ova ta baš. Ova je baš pogodila ravno u srce. Je. Odlično se uklapaju naš spomenar i zato ćemo čuti prekrasnu pjesmu Puna memorija. Brišem slike, puna memorija. Neke slučajne, valjda je bila prilika. Na njima uvijek ista nasmiješena lica. Niko poseban, ti i ja. Ništa mi ne duguješ, sretan ti put. Nemaš biti zašto ni zbunjen, ni ljut. Ma
Vana, evo, čuli smo mi vrlo, vrlo lijepu pjesmu, ali pjesma je i značajna jer najavljuje nešto vrlo, vrlo lijepo, a to je veliki, jel da, pravi koncert. Ja mislim da će biti i spektakl. 30 godina, da. Puno memorija, 30 godina da, Vana u Areni. Da, Arena mm-hmm. Zagreb je mjesto gdje se može napraviti nešto više nego što je to ordinarni koncert i mi ćemo se naravno potruditi da to tako i bude jer naprosto produkcijski uvjeti su tamo to dozvoljavaju, dakle mm-hmm. i vizuelno i zvučno. Sad, ja jesam svjesna vremena u kojem živimo, vremena pandemije, ali ću reći da se iskreno nadam da to ljude neće omesti da dođu. Znam da su ono pred neko vrijeme brojke bile zbilja katastrofične i bilo je malo smiješno najavljivati zabavu u Areni Zagreb, ono kad... Ali ja ću to sad, evo, bilo bi stvarno nefer kad sam već iskrena reći da me to malo ne muči, ali nekako vjerujem da ipak još svaki sljedeći tjedan shvaćamo da je ovo, da je jedini način da živimo je da preživimo. Uh-huh. A da bismo preživjeli moramo raditi sve ono što ljudi rade. Uh-huh. A to je osim svega i veseliti se, slušati glazbu. Mi smo glazbenici, ja radim ono što moram raditi. Ja ću probati zabaviti ljude i vjerujem da će ljudi to prepoznati. 5.2.22. početak veljače. Ja sam prvi izvođač koji otvara tu zapravo sezonu koncerata u Areni. Svi su drugi malo imaju dalji datum, ali ja sam baš prva i nadam se da me neće publika zbog toga kazniti jer kao ono, ma vidit ćemo kako će to proći epidemiološki. Nemojte mi to ljudi raditi. Već sam ono onak na iglama i nije mi jednostavno iz dana u dan razmišljati Bože, hoće li ljudi doći. Mi smo to naravno dogovorili na krilima tih svih lijepih koncerata koje smo odsvirali ovo ljeto, koji su bili super posjećeni, super odnosi sa publikom i na temelju tih pjesama u zadnje dvije godine koje jesu izašli u pandemijsko doba. To je pjesma Loš trenutak, pa pjesma Puna memorija, pa pjesma o tebi. Zapravo imala samo taj feedback od publike na YouTube-u. Ne? I onda sam jedva čekala živi koncert da vidim jer te pjesme zaista tako funkcioniraju kao što mi ljudi gledaju i pišu to. Uh-huh. Ili je to neka moja obrazilja. Ispalo je da je to tako i onda smo rekli, ma čekaj, mi smo zreli za jedan pravi koncert. Vana, evo, danas uz ovaj Borić i adventski vijenac na stolu, evo, čuli smo na početku koliko smo svi radosni u vrijeme Došašća, iščekivanja Božića. Što tebi, evo, osobno znači Došašće, a što naravno i sam Božić kojeg iščekujemo u tvome srcu? Pa da, naravno. Možda malo ne toliko ovako razglašeno i rasvjetljeno kao što ga pokušavamo prikazati. Malo možda to je kod mene osobno je to eto, intimnije. Ja malo više razmišljam o smislu svega i sebe u svijetu i općenito ljudi kao takvih i kako se bolje ponašati i kako bolje živjeti ne sa nekakvom logikom zdravog razuma sam sa sobom, da evo, ne znam, to me u tom trenutku, u tim danima me to razmišlja, jer kad se sjetim te silne ispravnosti koju pokušavamo slijediti, onda znam da svi pomalo iskrećemo, onda ja pokušavam ono sve rekapituliram što radim dobro, što radim lošije, što bi mogla popraviti i tako. Onda me malo isto opere me i sjeta, moram priznati. Onako malo se nešto i pokunjim, moram priznati malo. Znam da trebalo bi biti radostan, ali mislim si, kad sve čovjek zna kako je završio i onda si misliš da nije to teško za pojmiti. Teško je to za pojmiti. Mm-hmm. Čovjek uvijek gleda koja je moja krivnja u svemu tome. Tako da imam ja te svoje neke trenutke, ali srećom je uvijek tu druženje sa ljudima i obitelji. Uvijek to onda bude i veselije nego što sam si ja zamišljala i to mi uvijek nekako i malo raspoloži, moram priznati. Badnjak je uvijek tako lijep, u velikom društvu badnja večer bude masovna. Na Božić dođe moja mama i moja sestra iz Koprivnice. Mi radimo puricu, mlince, tradicionalne stvari. Moja mama donese božićne kolače koji bi trebali trajati negdje tamo do početka veljače, a obično se pojedu već na staru godinu, tako da... I
super zabava, kćer, tata i sin, tata, moj muž i sin odu kupiti bor, kćer ga ukiti i to je to. Lijepo si mi predočila, evo, lijepu božićnu priču, ono što je najbitnije, iskrenu. Dakle, da. Ono što smo rekli na početku, sve nas imamo te neke normalne osjećaje i tuge, ali evo, ako da. Se sjetimo i našeg spasitelja, ništa nije bilo lako, nisu uvijek svi bili da pače, jel da, na tvoje strani, niti su te razumijeli, niti tako su te podržavali. I valjda je to onaj... Valjda je to si me bacila u to raspoloženje. Okay. Ali valjda je to onaj pravi put, iskreni, jel da, i život mora kojim... Mora biti. Jedini koji znamo. Jedini koji znamo. Eto. Hvala ti puno i od srca u ime evo, svih naših gledatelja. Evo, što si nam danas bila gošća i moje osobno. Vidimo se na koncertu. Da, dođite ljudi. Nadam se da nisam bila preduga. Nadam se da sam bila razumljiva, ali eto, to je tako kada je čovjek iskren. Tako je. Tako uvijek treba biti i ostati. I zamolit ću te, evo, danas imaš čast sa ovom prekrasnom, gledaj. Punom šljokica kemijskom, da. Da nam se upišeš i nemoj se iznenaditi. Evo, prvu stranicu spomenara otvaraš upravo ti. Brišem slike, puna memorija. Neke slučajne, valjda je bila prilika. Na njima uvijek ista nasmiješena lica. Niko poseban, ti i ja. Ja sam napisala, nekad probaj svoj ponos sakriti, tuđi uspjeh kao svoj proslaviti i kad nije dobar dan i kad stojiš sasvim sam, nekom probaj biti zahvalan. I onda sam se potpisala i tu sam nacrtala preloš adventski vjenčić i samo da ne bi bilo da nismo znali ili da nisam realna, napisala sam Vana ne zna crtati adventski vjenčić, ni bilo što drugo. Hvala ti na iskrenosti. Hvala ti. Pozvati to sunce da započne dan.